Danas smo u prostorima vlade Županije Posavske imali priliku održati sastanak s našim gostima, premijerom vlade Federacije i ministrom u vladi Federacije prometa, komunikacija, energetike i industrije, ministrom pravosuđa na nekoliko tema, dakle prvenstveno teme vezane za izgradnju i plan izgradnje buduće autoceste Orašje-Brčko-Tuzla, plan dakle plinifikacije i potrebe za izgradnjom plinovodne mreže na području Županije Posavske, te se dotakli dakle i tema koje su van ovih resora za bitne za ovu županiju, to je prvenstveno tema poljoprivrede, gdje očekujemo i dalje značajnu potporu vlade Federacije preko resornog ministarstva našim poljoprivrednim proizvođačima u okolnostima evo poskupljenja svih repromaterijala u poljoprivredi. Isto tako znači nastavak ulaganja i izgradnje vodoprivrednih objekata, nadam se uskoro i otvaranje područnog ureda vodoprivrede u Županiji Posavskoj, što smatramo opravdanim zahtjevom, podršku u izgradnji poduzetničkih zona, prvenstveno na području općine Odžak, gdje se otvara nova perspektiva otvaranjem autoceste i mosta na Svilaju, kao i jačanje tog prelaza i podršku jačanja tog prelaza prema državnim institucijama, kad se tiče dakle, i robnog prometa. Nadalje smo se zahvalili dakle, vlade Federacije na potpori koje je županija imala znači, prošle i ove godine, kad je pitanje grant nižim razinama iz sredstava IMF-a, iz drugih izvora koji su nam jako bitni bili za održavanje proračunske stabilnosti ove županije i evo nadamo se potpori i u budućnosti. I isto smo dakle, ugradili u nacrt našeg proračuna za 2022. godinu. Ovdje smo dakle u Posavskom kantonu kao sastavni dio naše aktivnosti uvijek pred novu godinu kad formatiramo budžet za narednu godinu, onda nas jako zanima šta je to, kako to percipiraju kantoni i kako imamo li dodirnih tačaka kako bismo bili efikasniji jedni i drugi. U tom smislu kolege iz Posavskog kantona su nam iznijeli šta je to što je za njih zanimljivo, to je dakle uvijek poljoprivreda, to je vodoprivreda, budući da ovdje imamo rijeku Savu koja jel, u zlo vrijeme radi to što radi. To su prelazi ovdje i vidjeli ste i danas u Brčkom otvorili smo ta neka pitanja gdje Orašje postaje, ako mogu tako da kažem, interkonektivno, znači ovdje smo dakle, planirali i autocestu, jel, dovest sa juga na sjever i plinovod. Tako da je ovo bio jedan od radnih sastanaka gdje smo mi dobro zabilježili šta je to što je od interesa za Posavski kanton, a s naše strane i do sad Posavski kanton je bio preferirani kanton, ne samo koeficijentom 1,5 u raspodjeli javnih prihoda, nego i kad mi radimo transfere, onda je taj koeficijent multiplikacije 2 i rekli smo da će to tako i ostati.